Studio Perlice. Pozdrav svima, ja sam Nina Jurčić, Perlica vlogerica. Danas ću vam pričati o svojoj ljubimici, kravici Mici. Ona živi u selu Glavica, kod mog dida Stipe. Did ima 5 kravica, ali mu je najdraža Mica. Prava je crno-bijela ljepotica s repom dugim sve do poda. Naša je Mica vrlo pametna kravica. Kad mene ugleda, trči mi u susret jer zna da ću je češkati po vratu. I to bez da je zovem. Ona odlično vidi, bolje od dida Stipe koji nosi naočale. Mica ima i svoje omiljeno društvo na ispaši. Najbolju prijateljicu kravicu Cicu i bika Brendija. Satima se znaju izležavati na suncu. Zato naša Mica vrlo malo spava, jer svakog jutra mora dati mlijeko, a njezino je najukusnije u selu. Dida je mazi i pazi, nosi joj sjeno, žito, mekinje, slamu, vitamine i minerale, a od mene uvijek dobije mrkvicu na dar. Uz posebnu zahvalu svim dobrim i korisnim kravicama na svijetu, završavam svoju današnju priču i idem popiti čašu mlijeka. Doviđenja!